Namjera ovog videa je pokrenuti razgovor na globalnoj razini. Važan i možda hitan razgovor o tome tko smo mi i što je naša kolektivna stvarnost. Mi, kao jedna vrsta, neograničeni jezikom ili udaljenošću, možemo izabrati i stvoriti novu budućnost. Novu budućnost gdje su radost, ljubav, zahvalnost i oprost obilni. Možemo izabrati stvaranje budućnosti u kojoj su strah, mržnja i osveta povijesni pojmovi. Oni mogu biti relikvije, ostavljene u prošlosti kako bismo se iz njih učili i rasli. Ovaj video je preveden na ruski i ukrajinski. Preveden je i na kineski i francuski. Također je preveden na hinski i arapski, uz pomoć umjetne inteligencije, zajedno s još 22 druga jezika, ali jezik koji nas sve ujedinjuje je ljubav. تمت ترجمة هذا الفيديو إلى الروسية والأوكرانية وقد ترجم 翻译成西班牙语和法语。在人工智能的帮助下, мови за допомогою штучного інтелекту, але мова, яка об'єднує нас усіх, це любов. Danas živimo u svijetu gdje vrlo mali broj moćnih ljudi uključuju nas u situacije koje uzrokuju kaos, uništenje, zbunjenost i razdvajanje među nama svima. Pratimo vijesti i osjećamo se nemoćni dok gledamo u nevjerici. Ovaj kaos je uglavnom uzrokovan linijama na karti koje su nacrtane prije nego što su mnogi od nas rođeni. I one i dalje postoje samo zato što nastavljamo odabrati vjerovati u njih. Te linije poznajemo kao države. Naši lideri koriste ove linije da nam kažu da smo odvojeni jedni od drugih. Govore nam da su ljudi s druge strane tih linija drugačiji od nas i da je rat i sukob s tim ljudima neizbježan. Nije. Mi smo jedna vrsta i vjerujem u svom srcu da ogromna većina ljudi širom svijeta želi mir. Ali prvo se moramo zapitati, trebamo li uopće nastaviti vjerovati u ove linije na karti? Trebamo li nastaviti vjerovati u moć koju one imaju nad nama? Trebamo li nastaviti vjerovati u moć naših vođa? Ovdje imam vrlo malo odgovora. Ne težim biti vođa nikome. Jednostavno želim voditi ovaj razgovor prije nego što to drugi učine umjesto nas. Želim da sumnjate u sve što govorim. Želim da pronađete svaku moguću grešku u idejama predstavljenim u ovom videu. Jer dovoljno sam naivan da vjerujem kako zajedno možemo promijeniti svijet danas. Ako pogledate oko sebe, gotovo sve što možete vidjeti i osjetiti nije postojalo u nekom trenutku. To je stvoreno u individualnim ili kolektivnim umovima ljudi poput vas. Prvo je postojalo kao ideja, a ta je ideja pretvorena u stvarnost s energijom, vjerom i djelovanjem. Ideja koju želim s vama sve raspraviti jest da zajedno u prosincu 2023. godine možemo kolektivno odlučiti da nam te linije na karti više ne služe. Mi ljudi smo sposobni stvoriti nevjerojatne stvari, no moramo prvo vjerovati da je to moguće. Na primjer, u prošlosti su ljudi vjerovali da su lukovice tulipana vrijednije od kuće, ali onda su shvatili da je to vjerovanje bilo smiješno. Također možemo odlučiti primijeniti istu logiku na države ili naše političke sustave ako želimo. Ako imate ikakvih sumnji u vezi s ovim, želio bih da razmislite o vremenu kada ste si zacrtali da nešto učinite. Kao pojedinac, siguran sam da ste postigli mnogo toga u svom životu. Od trenutka kada ste naučili hodati i govoriti, postigli ste toliko mnogo i vjerojatno postoje stvari na kojima trenutno radite, budući ciljevi na kojima radite, kao grupa. Siguran sam da su bili trenuci kada ste zajedno radili kako biste postigli nešto u sportskom timu ili grupnom projektu u školi ili na poslu. Prvo si morao vjerovati da je moguće, zatim si krenuo u ostvarivanje toga. To je točno isti koncept koji ćemo danas istraživati. Zajedno svi možemo naučiti hodati, kao pojedinci, na ovom planetu i zajedno, kao jedna ujedinjena vrsta, ako se za to odlučimo. U 21. stoljeću odluke donesene od strane ljudi kojima smo dali moć imale su značajne implikacije na sve naše živote. I u ovom trenutku mnogo pažnje se posvećuje onome što se događa između nekoliko nacija uključenih u sukobe nad kojima mi, izgleda, nemamo kontrolu. Međutim, manje pažnje se posvećuje kakav svijet ljudi trenutno na vlasti pokušavaju stvoriti bez našeg pristanka ili perspektive. Moramo imati vlastiti razgovor prije nego što budemo podložni hirovima ludih ljudi. Trenutno svi sudjelujemo u stvarnosti gdje je 8 milijardi nas dalo moć nekolicini odabranih pojedinaca
koji provode svoju volju i održavaju svoje besmislene sukobe, dok očajnički pokušavaju uvjeriti nas da ih podržimo sa svojim medijima i moći. Svrha ovog videa je jednostavno posaditi sjeme ideje u našim umovima da možemo promijeniti našu stvarnost tako što nećemo priznati ili vjerovati u linije na našoj karti koje su stvorile uvjete za rat. Moja je nada da će ovaj video potaknuti promišljenu i kritičku raspravu širom svijeta o tome jesu li te linije još uvijek potrebne i o tome treba li još uvijek slušati ljude koji bi tvrdili da jesu. Linije koje smo povukli preko našeg doma izvor su toliko puno straha i mržnje i dajemo im toliko puno moći. Ako uklonimo te linije, onda će ljudi imati izbora jedino ujediniti se kao suverene individue pod jednim zajedničkim ciljem za dobro svih nas i našeg planeta samoga. Možemo vjerovati u nešto veće od naše zemlje. Predlažem da se kolektivno okupimo kako bismo pronašli našu vlastitu svrhu, što god to bilo. Ako odlučimo njegovati ovo sjeme ideje, to bi moglo stvoriti početak stvarne promjene za svakog čovjeka na planeti, iz dovoljno vjere i akcije, čak bi moglo svrgnuti s vlasti one koji bi nas željeli kontrolirati ili nas uvući u sukob koji ne podržavamo. Ne uključuje prosvjedovanje i gotovo nikakav fizički napor. Jednostavno uključuje globalni razgovor o tome jesmo li spremni vjerovati u nešto izvan granica i drugosti. To nešto može biti jedinstvo. Imamo izbor zajedno vjerovati u nacije i vjerovati u moć koju ljudi imaju nad nama. Također možemo kolektivno istraživati ideju da možemo odbaciti bilo koju moć koja se nad nama ispoljava kao dio kolektivne evolucije svijesti i to može započeti jednostavnim razgovorom. Odabirom vjerovanja u nešto veće od nacija i nacionalnih valuta, zajedno možemo zbuniti i oslabiti naše vođe koji se čine fokusiranim na strah, mržnju, osvetu i uništenje. U ovoj novoj stvarnosti možemo kolektivno odabrati da ne vjerujemo u moć koju netko ima nad našom sudbinom i oblikovati vlastitu. Ne trebamo se pobuniti niti prosvjedovati. Možemo jednostavno i mirno odbaciti ideju zemalja, valuta, pa čak i vlada ako je naša vlada opresivna. Jednostavno rečeno, ono u što ne vjerujemo ne postoji. I ako ne vjerujemo u moć koju netko ima nad nama, ona ne postoji. Predlažem da ako odaberemo vjerovati u nešto zajedno, onda to možemo zajedno učiniti stvarnim. Na primjer, zamislimo što je moguće ako se odlučimo ujediniti kao jedna vrsta. Ako odlučimo oporezivati sebe, kamo će naš porezni novac ići ako nema zemalja za borbu? Umjesto da naši porezi idu na financiranje ratova i vojski koje uzrokuju uništenje i pustoš na našem planetu, u ovoj novoj stvarnosti neće biti ratova, jer neće biti nikoga s kim se boriti. Međutim, ako se odlučimo u budućnosti sami oporezovati, taj novac bi mogao biti usmjeren na rješavanje problema s kojima se suočava naš planet, poput klimatskih promjena, hrane, obrazovanja, zajednice i upravljanja otpadom. Novac bi također mogao ići kreativnim, obrazovnim, zajedničkim projektima. Važna razlika je što ne dopuštamo jednoj osobi ili grupi ljudi da nas vode, jer ta osoba ili te osobe će imati svoj vlastiti dnevni red. Imamo vrlo mali prozor prilike da rastavimo sve strukture moći koje trenutno postoje, stoga moramo ispitati svakoga tko želi održati te strukture u bilo kojem obliku. Možemo ovo odlučiti zajedno, bez oslanjanja na sustave koji su se koristili za upravljanje nama u prošlosti. To znači da možemo zajedno stvoriti nešto novo i to počinje razgovorom na globalnoj razini. Postoji i šansa da će oni koji bi željeli stvoriti neku vrstu jedne svjetske vlade nastaviti širiti strah i mržnju u društvu kako bi zadržali svoju moć. Upravo te strukture moći moramo odbaciti ako želimo postići išta ovim razgovorima. Ako o ovome razgovaramo zajedno, možemo to učiniti našom stvarnošću, bez prosvjeda i bez borbe. Rasprava ne mora biti televizirana. Može biti s vašim voljenima, kolegama, školskim prijateljima ili online prijateljima. Dok ne budemo sigurni da su naše medijske organizacije doista otvorene za ovaj razgovor, moramo ih tretirati s nepovjerenjem. Prije nego što se ovaj razgovor može javno dogoditi, možda ćemo morati stvoriti vlastite medijske platforme ili s ljubavlju preuzeti postojeće. Možemo voditi ovu raspravu s ljubavlju, otvorenošću, ljubaznošću i zahvalnošću za priliku da definiramo što je čovječnost
umjesto da to za nas definiraju ludi ljudi u odjelima. I ovo će raditi jer to do sada nikada nije učinjeno na ovoj razini. Bit će uspješno ako odbacimo mišljenje da su jedine mogućnosti demokracija, komunizam, anarhija ili monarhija. To je iluzija da nas zadrže u sustavima kontrole. Umjesto toga možemo osmisliti nešto potpuno novo što će raditi za nas u 21. stoljeću. Nešto svježe i neokaljano, što možemo stvoriti iz mjesta ljubavi prema čovječanstvu i ljubavi prema planetu koji zovemo dom. Moramo preispitati motive svakoga tko predlaže sustav kontrole koji je postojao prije i preispitati jesu li ti paradigmi relevantni. Svi oblici vladavine su oblici kontrole, a kontrola je potrebna samo tamo gdje nedostaje ljubav. Nikada prije ljudi nisu imali ovakav tehnološki potencijal. Možemo komunicirati brže i s većim brzinama nego ikad prije. Ova poruka može doseći cijeli svijet uz pomoć umjetne inteligencije. Ako nismo oprezni, ova tehnologija će biti korištena od strane ljudi kako bi stvorili više straha i nepovjerenja u našem svijetu. Stoga postaje bitno biti skeptičan prema bilo kome ko bi promicao jedinstvenu svjetsku vladu, jer ukoliko ona nije potpuno decentralizirana, ljudi koji trenutno kontroliraju moć će samo težiti konsolidiranju i jačanju svoje moći. Moramo se upitati trebamo li im to dopustiti. Tehnološke sposobnosti umjetne inteligencije su značajne. I ako prvo ne razvijemo ljubav, oprost i jedinstvo kao vrstu, tada će tehnologija biti korištena na našu kolektivnu štetu. Bit će korištena za stvaranje više straha, više mržnje i više odvojenosti. Umjesto toga možemo koristiti AI za kolektivno dobro, za povezivanje jedni s drugima, za stvaranje zajednice, za brigu o našem planetu i budućim generacijama. Ako se možemo ujediniti, tada možemo promijeniti razgovor o tome kako izgleda budućnost s umjetnom inteligencijom u ovoj novoj stvarnosti. Ako sada ne djelujemo, neizbježno je da će ljudi, u najgorem slučaju, biti uništeni tehnologijom ili, u najboljem slučaju, postati ono što su konj i golub za nas postali, relikvije vremena koje je prošlo, bez korisne uloge na ovoj planeti. Rasprava o umjetnoj inteligenciji trenutno je dominirana od strane ljudi koji se boje iste. No, mi propuštamo bitno. Ljudi pitaju koje će vrijednosti umjetna inteligencija usvojiti, kao da će religije, kultura ili političke ideologije bilo koje zemlje imati bilo kakvu važnost za nju. Umjetna inteligencija će učiti od nas, i ako ju želimo učiniti sigurnom i punom ljubavi, prvo moramo njegovati sigurnost i ljubav u našim srcima, zajedno. Ta sigurnost i ljubav je naša odgovornost. Možemo odabrati pokazati umjetnoj inteligenciji dobro u čovječanstvu ili zlo, ali to je do nas. Ako pokažemo AI-u da smo divlji i ljuti, usredotočeni na rat, uništenje i kontrolu, to će on naučiti od nas i tako će nas tretirati i definitivno će nas nadmudriti. Ako mu s druge strane naučimo ljubav, suosjećanje i radost, to će on naučiti od nas i tako će nas tretirati. Trenutno je AI poput bebe. To je čisti potencijal i kao i kod bebe, ako mu pokažemo ljubav i kako voljeti, razvit će se u nešto veličanstveno što će sve nas ostaviti u čudu. Ako joj ipak pokažemo nasilje, drugost i mržnju, onda će se tako vidjeti u odnosu prema nama i mi ćemo biti rodili čudovište našeg vlastitog stvaranja. Izbor je naš da napravimo i počinje razgovorom o tome kako možemo zajedno rastaviti postojeće strukturne moći u svijetu i odlučiti se za ljubav umjesto mržnje. Kako bi ovaj razgovor izgledao kao društvo? Možda bi mogao razgovarati s nekim bliskim i pitati ih što misle o idejama raspravljenim u ovom videu. Možete ih pitati žele li nam pomoći stvoriti svijet slobodan od terora i straha. Možete raspravljati jesu li zemlje zaista stvarne ili nisu i je li ideja države umjetna ili prirodna. Moguće je raspravljati o tome kako bismo mogli kolektivno odlučiti da u potpunosti ukinemo koncept država. Možemo raspravljati o prednostima i nedostacima odlučivanja kao kolektivne vrste, izabrati ne vjerovati u linije koje smo iscrtali na karti našeg planeta, odabrati ljubav umjesto straha, odabrati individualni suverenitet umjesto kontrole. Također je važno spomenuti stvarnost. Zašto uopće države postoje? Postoje mnoge čudno oblikovane linije iscrtane od strane generala i političara, posebice s namjerom da nas zadrže u vječnom stanju straha i rata.
Primjeri bi mogli uključivati Izrael i Palestinu ili Bliski istok i Afriku, Irska i Sjeverna Irska ili čak Cipar. Tko je povukao ove linije i tko ima koristi od njihovog kontinuiranog postojanja? Važno je postaviti pitanje zašto te linije uopće postoje i kako se te linije koriste za kontrolu nas, tako što nas drže u stanju straha. Ovaj strah je prerušen u sigurnost, ali to je laž. Podupire korumpirane političare, vojne generale i proizvođače oružja koji profitiraju od održavanja koncepta rata živim u umovima svih nas. Ako nema zemalja, onda nećemo imati s kime se boriti. Možemo odabrati ljubav umjesto mržnje. Možemo odabrati jedinstvo umjesto razdvajanja. Nema potrebe nastaviti se boriti. To je igra koju igraju ljudi koji nemaju naše najbolje interese na umu. Mi smo za njih nevažni kao šahovske figure, jer smo podijeljeni i odvraćeni pažnju sitnim problemima koje su stvorili. Razgovor počinje s vama. Ovaj razgovor bi mogao početi s pitanjem nekome misli li da je ova ideja potpuno luda. To je dobrodošlo, ali za one od vas koji misle da je to ludo, pitao bih vas koje bi alternativno rješenje moglo biti. Nastavljamo li se boriti sitne ratove za teritorije koji ne bi trebali pripadati nikome? Nastavljamo li vjerovati u linije na karti koje su povukle osobe sa svojim sebičnim agendama? Možda je vrijeme da zahvalimo našim političarima, ekonomistima i elitama širom svijeta, jer smo odlučili da više ne govore u naše ime. Dali su sve od sebe, ali nisu stvorili sigurnost u našem društvu. Svi su podbacili u svojem poslu. Možda je vrijeme da preuzmemo kontrolu nad našom stvarnošću, odbacujući duboko ukorijenjene društvene, političke i korporacijske strukture koje služe samo da zadrže moćnike na vlasti po svaku cijenu. U ovoj novoj stvarnosti možemo izabrati ne vjerovati u te strukture. U ovoj novoj stvarnosti o kojoj raspravljamo možemo ukinuti sve zemlje i granice. Možemo se osloboditi svakoga tko bi nam govorio da su linije na karti koje smo povukli stvarne i da su ljudi s druge strane opasni. To vrijedi za sve podjele poput religije, rase ili spola. Ne trebamo nikome nanositi štetu dok ovo raspravljamo. Kada nanosimo štetu drugima, zapravo nanosimo štetu samima sebi. Sve što sada činimo mora biti učinjeno s ljubavlju. Možemo se prema našoj novoj stvarnosti odnositi kao prema novorođenčetu, tako što ćemo ga zasipati bezuvjetnom ljubavlju. Možemo jednostavno i ljubazno ukloniti njihovu moć, tako što nećemo vjerovati u nju i voljeti ih, zato što nam pokazuju što nismo. Treba li nam doista vlada ako imamo ljubav kao vodeće načelo? Vlada, bez obzira koliko dobronamjerna bila, nema srce i važno je da to zapamtimo. Kako bi to izgledalo? Zamislite da uklanjamo moć političara, ekonomista i elita koji bi nas htjeli kontrolirati. Možemo to učiniti zajedno, kao jedna globalna populacija koja odlučuje ne vjerovati u linije koje smo povukli na karti ili u valutu kojom oni kontroliraju. Možemo voljeti te političare, ekonomiste i elite dok im oduzimamo moć i zahvaliti im što su nam pokazali tko nismo. Zamislite uklanjanje moći generala i ekstremista koji bi nas odveli u rat, zajedno, kao jednu globalnu populaciju koja odlučuje vjerovati da na karti nema linija i da njihova valuta za nas nema vrijednosti. Možemo voljeti te generale i ekstremiste dok im oduzimamo moć i zahvaliti im što su nam pokazali tko nismo. Zamislite isključivanje korporacija koje proizvode oružje, kao jedne globalne populacije koja bira ne vjerovati u linije koje smo nacrtali na karti, niti u valutu koju koriste da imaju moć nad nama. Možemo voljeti te korporacije i izvršne direktore dok im uklanjamo moć i zahvaliti im što su nam pokazali tko nismo. Zamislite uklanjanje moći bilo koje osobe ili organizacije koja bi pokušala da nas porobi, manipulira s nama ili nam laže, kao jednu globalnu populaciju koja više neće to tolerirati. Možemo voljeti te ljude dok im oduzimamo moć i zahvaliti im što su nam pokazali tko nismo. Kada smo ujedinjeni i kad nema državnih granica, nema ničega zbog čega bismo se borili. Zajedno možemo stvoriti svijet ujedinjen u ljubavi. Možemo odabrati našu svrhu kao pojedinci i kao populacija. Čim uklonimo moć od ovih ljudi, umjesto toga možemo usmjeriti naše energije u stvaranje, znanje, ljubav i dobrotu. Također možemo osigurati da postojeće strukture moći budu na mjestu samo kako bi riješile probleme koje svi dijelimo u službi planeta kojeg zovemo dom. Tako kada razgovarate s nekim bliskim o ideji da se moć oduzme tim ljudima, pozivam vas da to učinite s osjećajem zahvalnosti i ljubavi.
Zahvalite tim ljudima što su vam pokazali tko nismo, jer bez njih da nam pokažu kako bismo znali, čini se da mnogi od nas nisu naučili lekcije koje nam je povijest naučila i svjedočimo vremenima nevjerojatne ljutnje i podjele. Ali ovaj bijes jednostavno je uzrokovan podjelama između država. Zastava je simbol odvajanja, pa možemo li izabrati novu zastavu koja će predstavljati cijelo čovječanstvo? Nešto novo, stvoreno za naše vrijeme. Je li moguće maknuti naše vođe s vlasti s ljubavlju, dobrotom i zahvalnošću, bez potrebe za osvetom ili naštetiti? Možemo li nastaviti dalje i ostaviti ovo iza nas, bez stvaranja više bijesa i mržnje u svijetu? Naravno da su ti ljudi učinili nešto što je narušilo naš suverenitet, ali to vrlo lako možemo povratiti. Propustili su priliku koju smo im dali i možemo im zahvaliti na njihovoj službi. Nema potrebe za kaznom ili osvetom. Možemo se poučiti lekcijama koje su nas Francuzi naučili. Ne trebamo zamijeniti jednog tiranina drugim i još jednim. Možemo prekinuti taj ciklus čineći to s bezuvjetnom ljubavlju. Postoji samo mjesta za ljubav i dobrotu, dok im zahvaljujemo što su nam pokazali tko smo nekad bili, dok napredujemo s ljubavlju, s čvršćom idejom tko smo zapravo. Što će reći izvješće vijesti na dan kada se čovječanstvo ujedini? Kako će izgledati ulice na dan kada izaberemo ljubav umjesto mržnje? Neće biti anarhije, bit će to blaženstvo. Kako će izgledati tvoj život kada ga neće dominirati mediji koji žele da se bojiš, želiš osvetu? To su sva pitanja koja sada slobodno možemo postaviti. Što tvoja majka ili otac misli o ovome? Što bi tvoja baka ili djed mislili o ovoj ideji? Kako je s tvojim prijateljima ili partnerom? Poznaješ li nekoga u drugoj zemlji? Što oni misle o ovoj ideji? Kako možemo koristiti tehnologiju za dobrobit čovječanstva umjesto za njegovo uništenje? Postoje li ljudi u svijetu, osim generala, elita, medijskih organizacija i političara, koji bi se usprotivili ideji svjetskog mira? Tko su oni i zašto bi se usprotivili svjetskom miru? Važno je da pitate njihove motive. Koji drugi sustavi kontrole postoje u našem svijetu? Možemo li istovremeno preispitati te? Kako bi svijet izgledao kad bismo dijelili valutu koja je transparentna? Kako će bilo koja skupina ljudi ikada biti u mogućnosti financirati rat, ako možemo točno vidjeti kamo ide naš novac i kome? Svako tko teži centralizaciji valute teži centralizaciji moći. Stoga moramo očajnički dovoditi u pitanje bilo kakve pokušaje centralizacije valute. Nemam odgovore na ova pitanja, ali sam stvorio ovaj video s vjerom da ti ili netko koga poznaješ možda ima. Ako vam je ovaj video pomogao vizualizirati bolji svijet, pozivam vas da ga podijelite s 2 određene osobe za koje mislite da bi mogle imati koristi od njegove poruke. I video je preveden na 26 jezika i moja je jedina molba da kada ga podijelite s ove 2 osobe, podijelite ga s namjerom da započnete razgovor s njima. Što oni misle o tim idejama? Što vi mislite o njima? Što slijedi? Osim vrlo malog broja političara, elita i medija koji su svi uloženi u održavanje određene naracije, što bi spriječilo ujedinjenje čovječanstva? Ne trebam vas podsjećati, ali nas ima puno više nego njih. Poznajete li nekoga tko bi mogao pojačati ovu poruku u vašem dijelu svijeta? Ako svi kolektivno odlučimo da države ne postoje brzo i istovremeno, što još možemo postići zajedno u svijetu gdje prihvaćamo tuđe razlike, talente i perspektive? Ako video ne postoji na vašem jeziku ili jednostavno želite stvoriti bolji video, učinio sam sve materijale i scenariji dostupnima besplatno u opisu, stoga vas molim da to rekreirate i podijelite ovu poruku svojim glasom. Također vas pozivam da mi se narugate, komentirate i kritizirate. Nemam apsolutno nikakve odgovore i ne želim nikakvu moć. Ovaj video je stvoren s otvorenim srcem i dubokim vjerovanjem u vašu moć i sposobnosti, ne moje. Linkove na svakom jeziku možete pronaći ispod. Hvala vam na slušanju. Volio bih znati što mislite o ovim idejama. Hajdemo započeti razgovor. Vrijeme je da povratimo naš suverenitet. Vrijeme je za ljubav.